Tako je, dobro večer, lijep pozdrav iz Malve Arene, Slavko Goluža, izbornik, naravno, i Vedran Zrnić, možda i naš najpouzdaniji igrač na ovom prvenstvu. Prvo sa izbornikom, lijepa pobjeda za kraj, nismo propali, potonuli i izborili ove kvalifikacije za olimpijske. Pa gledajte, prije svega moram čestitati igračima, stvarno, na jednoj velikoj fanatičnoj borbenosti, prije svega, najvažnija pobjeda iz ove utakmice koja je jako, jako teško bilo ostvariti. Protivnik je bio jako dobar. Mi smo bili malo nervozni u početku. Neke smo kontre zapisali, olako smo neka rješenja dobivali. Međutim, sve to sad treba zaboraviti. Najvažnije da smo mi pobjedili. Vedrine, kako je to izgledalo na terenu? Dosta smo griješili u prvom poluvremenu, ali opet vodili na odmoru. Pa da, koliko smo čuli, u slačionici smo imali 14 minuta isključenja i opet smo vodili dva razlike. To znači da smo i sa velikom željom smo se uspjeli braniti s igračem manjim. Ništa, teško je sad reći poslije ovakve utakmice. Mislim da smo mi više željeli i da smo imali cilj da budemo peti. Imamo još jednu šansu da to napravimo za peto i šesto mjesto, za dva dana. Mislim da smo pokazali svima da nam ne može nas niko spustiti na dno. Mi se uvijek dižemo i uvijek ćemo takvi biti. Sad se tek vidi koliko su nam nedostajali vratari. Čim je malo počeo braniti Pešić, odmah su pobjegli na pet razlike. Pa dobro, tako izgleda. Nije samo to. Mislim da je danas i obrana pomogla golmanima i tako je bilo i kroz cijeli turnir da smo malo slabije izlazili i radili za te protiv tih jakih pucača. Danas je to sve klapalo i naravno da je onda i golmanima lakše. Slavko, možete li vi malo to prokomentirati? Evo, konačno počeo braniti i Pešić i odmah je to druga igra. Pa gledajte, mi da smo imali ovoliko obrana kao što smo danas imali u nekim utakmicama, mi bi se danas možda borili za medalju. Međutim, to je sport. To je tako bilo i kažem, ne treba se osjećati na ono što je bilo sada iza nas. Analize sigurno da će morati postati. Najbitnije je ljudi da smo mi ovu utakmicu pobjedili. To je najvažnije u ovome trenutku i stvarno od srca, od prvoga do zadnjega igračima čestitam. Da, pričekat ćemo još tu zadnju utakmicu za jednu analizu cijelog svjetskog prvenstva, nastupa na svjetskom prvenstvu. Hvala vam lijepo, sretno naravno i toj zadnjoj utakmici. Jedni gledatelji, toliko iz Malme.